Sjedi lijepo, sjedi u granice. Može biti da imamo šta. Ovo je danas. Lucija je! Evo, okreni, svi. Da, ovo se već snima, pa normalno šta si mislio. Ja moram paziti šta ću pričati. Jesam, ovo je naša direktorica Marija. Marijan, ja sam. Pozdrav Neven. I učiteljica. Može, onda na osvježenje. Jedan sat. a di ćemo. Ajde, slažite se da. Ajmo. Ajde, učiteljica, slažite djecu. Evo sad vidite na drugu stranu. Evo sada se nalazite pred župnom kućom, to je ova ovdje zgrada koja je stara preko 300. Da. 1700. Izvolite, oprate ruke. Snimate. Ne moraš čekat, doći ja po onih pivu radim.
mi u 5 sati se otvara kino dvorana, mi ćemo u 5 sati ako trebate. One su unešene prije 3 godine, a ovaj križni put, evo ove koji se granične vama s desne strane, a s lijeve strane je Gospa Lucova ovih fresnih kraja, a ove slike Đure Sedera bi ove godine i prošle donešene. Mi ćemo sada lagano, lijepo poći dolje u kriptu. Ja ću vam podijeliti sličice i izmolit ćemo molitvu Papi Ivanu Pavlu II. I još kratko dolje ćete pogledati. Evo ja ću još reći, Nije turistički da. spomenuo sam u ovom dijelu gdje se sad nalazimo. Tu je bio lijes na lijesu 198 lijesova. Zamislite koliko je tu sve stalo. A u ovom prolazu lijevo tu su bilo je 35 svećenika sahranjenih. Su se kosti, pohranule su se ovdje desno, imate jednu bijelu ploču, tu su laici, vjernici laici. Pokazati imamo ovako u zidu te niše i tu unutra je prostor koji se onda gurne lijes. Za sad nema nikoga jer mi imamo prvoga biskupa od imenovanja pa do sada. Njegovo ime je Antun Škorčević. Ovo je mozaik isto koji govori o nebu, prostranstvu, beskonačnosti, a ovo je relikvija. Znači, kugla tu unutra je krv blaženikova. Pa mi ćemo se sada lijepo pomoliti ovu molitvu blaženiku, onda vi lijepo možete još... Svemogući Bože, u blaženom Ivanu Pavlu II. Papi, utemeljitelju Požeške biskupije, darovao si nam mudroga učitelja i velikoga prijatelja hrvatskoga naroda. Zahvaljujemo ti što si ga u ljubavi za crkvane Pavle, moli za nas. Jer znamo svi pjevati Krisna žala. To ćemo da sad otpjevati. Može? Evo, koja profesorca zna pjevati ovo da povede? Stavi na žalu, tražeš ljude za velika djela, da ove srca božanstvom riječi. O Bože, sad si pozvao mene, tvoje usne, moje rekoše ime, svoju lažu, sada ostavljam žalu, odzavijem, kamo šalješ me ti. Ja sam siromašan čovjek, moje blago su predanost tebi i srce čisto da idem s tobom. O Bože, sad si pozvao mene, tvoje usne, moje rekoše ime, svoju lažu, sada ostavljam žalu, odzavijem, kamo šalješ me ti. Ajmo polako. Ajde. Ajde, neka čeka, mora čeka. A ovdje su table, gradonačelnik, Ronka.
mali dio duhovne i kulturne baštine naše Bačke ravnice. Već punih 10 godina mi pohađamo nastavu na hrvatskom jeziku i time značajno pridonosimo očuvanju našeg hrvatskog identiteta, a istovremeno se trudimo od zaborava sačuvati našu bunjevačku tradiciju. Ovaj program smo pripremili kao zahvalu za dobrodošlicu, vašu velikodušnost i otvoreno srce. Lijepi utisci i uspomeni iz putjeva bit će nam podstrek da i mi sami stvaramo bolje sutra. Pa evo, ja vas pozdravljam sve, ovdje prisutne goste iz Subotice i vas, Kutjevčane, drage vjernike, koji ste došli pogledati i poslušati ovu malu skupinu. Voditeljica, odnosno djevojčica je sama rekla da se mučali 10 godina ići u hrvatsku školu, u hrvatsko odjeljenja, učiti hrvatski jezik u nimalo teškom okruženju i vremenu gdje je sve protiv njih. I vlasti i okolina i sve, ali oni su velika srca i oni se trude. Zaželjeli su doći u Hrvatsku, da malo osjete hrvatsko bilo, da osjete hrvatski jezik. I onda su me zamolili, časni, mi bi u Hrvatsku, a kuda? Tako dobro, dođite u Kutjevo pa ćemo vas ugostiti i primiti. I evo, ja se nadam da nisam pogriješio, da uistinski ova djeca se raduju što su danas ovdje s nama. Oni su iz Subotice, iz okolnih sela, ali su radosni i sretni što su danas u Hrvatskoj. Evo, pozdravljamo i učinimo da ovaj susret sa Kutjevom uistinu ostane u trajnom sjećanju. Oni će sutra u 11 sati pjevati na našoj misi u crkvi, pa evo i to je prilika da i sutra čujemo u jednom drugom izdanju, u duhovnom okruženju na misnom slavu. Pozdravljam i njihove voditeljice, tu je ravnateljica njihove škole, učiteljica Ančica koja zdušno radi, inače koju ja već poznam 35 godina, jer sam prije 35 godina došao za kapelana u Bački Monoštor. Ona je bila još mlada djevojčica, pa sam se s njom upoznao i evo sve do danas ostvarujemo neku suradnju, pa i sve i ravnateljicu i učiteljice i ostale pratitelje i snimatelje sve srdačno iskreno pozdravljam. Dobro nam došli. A sada da ne bi ja previše pričao, i rekli naš gradonačelnik, da li sadašnji, budući ili bivši, to ćemo vidjeti od sad 19. svibnja, pa ga pozivam da vas i on pozdravi. Dobar dan ili dobro večer, dragi Kutjevčanke i Kutjevčani, ali dobro večer i dobro nam došli ponosni Bunjevčani, Bunjevčanke i ponosni Hrvati. Žao mi je što ova sala nije puna, jer ljudi ne znaju šta znači voljeti domovinu, živjeti hrvatski život, a ne biti u svojoj domovini. Pa ja vjerujem da ćete vi večeras to jako dobro prezentirati i ono što mogu samo reći, budite i ponosni Bunjevčani, budite ponosni Hrvati, budite ponosni vjernici. Pratite svoje hrvatsko srce, pratite Božju riječ i ja mislim da će jednog dana ipak doći, da neće biti ovakvih problema kako je Župnik rekao. Mi ovdje dajemo sva prava svima, međutim, kad su Hrvati u pitanju, nažalost, ne nailazimo na isti način u drugim državama na svoja prava. Ja se nadam da će se to jednog dana promijeniti, a ovako gledajući ovaj veliki broj vas, mladi, ja vjerujem da ćete se vi izboriti zajedno sa svojim voditeljima, voditeljicama i svojim roditeljima za ono što vama pripada. I zato budite Hrvati, vjerujte u Boga i sjedite svoje srce. Dobrodošli u Kutjevo.
Okiće na salašima bilim, obavinka zlatnim žitom zilim. Okiće na salašima bilim. Uči dok još možeš. Nećeš uvijek učit moći, jer će doći crni dan. Crni dan. Crn je mlađan, krepak, snažan bit. Da ćeš i ti kao teški briga, ljutih rana. Kasno ćeš se tad sjećati svojih mladih, ludih dana. Dok se dana ispred kuće sušila tarana, sušili se cijelog dana Istrina i Nana. Lopta pala pa tarana leti na sve strane, al sam onda pošten bio, mila moja Nane. Al sam onda pošten bio, mila moja Nane. Volim pritom moju Istrinu pa i sadašnje, iako kad odem tamo uvijek bude pen. Svi govore da sam mrđa što to meni fali, kad veliki ne voli to što vole mali. Kad veliki ne voli to što vole mali. Žabu kraj oltara, lipo sam je ostavio popi kraj oltara. Nije bila ni velika, već ovako mala, cijelu misu za oltarom nada strekećala. Cijelu misu za oltarom nada strekećala. Svi govore da sam mrđa što to meni fali, kad veliki ne voli to što vole mali. Kad veliki ne voli to što vole mali. Lito bilo pa se baš ne šetaju po lanu, vrućenima, pa i sadašnje, iako kad odem tamo uvijek bude pen. Svi govore da sam mrđa što to meni fali, kad veliki ne voli to što vole mali. Kad veliki ne voli to što vole mali. Ukopanje tako, mačka kod psihijatra. Jedna je mačka živjela sama u svom stanu, kao tamo, i tamo joj je bilo krasno, nekad u krugu. I puno knjiga na sve strane, romana, stripova, kripića. I pravila je i kebane, i spremala je kineska jela, i štapićima htjela nešto malo. A učilo je ipak nešto. Da ne bi željela, do psihijatra pravo je krenula. Taj psihijatar bijaše miš, reče. Nije to miš, a to je visoko da cijeli svijet vira. Znam da je ime njegovo, jedini put do neba. Uzdići Isusa, mi želimo uzdići Isusa. Korak po korak mi idemo naprijed, malo po malo pobeđujemo. Svaka
novčanikom ste se molili, da se našeg Marjana dobili, da se našeg Marjana dobili. Dobrodošli vi bunjevci mali, dobrodošli vi bunjevci mali, to vam žele naši bunjevčari, to vam žele naši bunjevčari. Na koncu mislim da je ova mala grupa zaslužila jedan veliki pljesak. Dajte, sam to ja. Samo da ovo ne vidi biskup da imam i crvenu kapu. Dakle, ja nisam ovo naručio, nije nikakva predizborna kampanja, nisam se kandidirao ni za što, ali evo da sam znao da će biti ovako, ja bi se kandidirao za gradonačelnika, možda bi prošlo. Hvala lijepa. Hvala lijepa i sada bi samo želio i vama zahvaliti, odnosno svima onima koji ste se javili da ugostite ove naše goste, djecu. Javilo se tako puno da smo morali smanjivati broj. Oni koji su rekli da će primiti 5, njima smo smanjili na 3, koji su rekli 4, njima smo smanjili na 2, tako da bi svi oni koji su se javili, da bi i dobili ponekoga. Program je ovakvi, šta ima još neki problema? I opet nisu svi dobili. Program je ovakvi, sada ćemo vjeručitelje već napravimo raspored, prozivati djecu, odnosno spavaju, nahranite i napojite jer su zaslužili i sutra su do pola 11 vaši gosti. U pola 11 treba i dovesti crkvu. Bi trebali biti pred crkvom, odnosno pred župnom kućom.
djecu koja idu u hrvatski školu, odnosno u hrvatska odjeljenja u Subotici. To su djeca Hrvati koji idu u posebno teškim uvjetima tamo u hrvatska odjeljenja i koji se trude učiti hrvatski jezik, sačuvati svoju vikamicu i evo i vježbati i usresti pjevati da slavu. Oni su učeni danas ovdje kod nas u gostima, pa im se zahvaljujem i njima i njihovim voditeljima, ravnateljicama, učiteljicama i svima koji su ih opratili i mislim da su zaslužili jedan svijet. Pa je bilo mali nesuglasica, neki nisu dobri koliko su mislili, neki ništa može, a poslije dva nikako dovesti ovdje blizu ruku. Za čovjeka je velika stvar biti svijet Boga od odabranih ljudi. Oni donose mir, radost i pozitivno. Za njih je svetost čuvati sebi Hristovi i razliku gluposti, a ne veliki uspjeh biti za čovjeku. Smijeti se s njim i ljugovati. Na taj način ga još više približiti Bogu. Hvala vam što posjetite. Evo snimio sam te. Na ovakav način će se pogubiti ako svako ide za svoju žabu. Da je bilo puno kiše pa ima puno vode. Jedan kadar treba...
Pa evo, moji su utisci jako lijepi. Drago mi je da sam mogu pomoći da djeca koja idu u hrvatsko odjeljenje u Subotici, u školi, da mogu doći u Hrvatsku i da mogu doživjeti nekoliko trenutaka života na jednoj župi u Kutjevu u Hrvatskoj. I pogotovo što smo mogli otići i na izletište Jankovac, gdje je prekrasna priroda, prekrasni vodopad i mislim da je to bilo jedno iznenađenje za djecu i jedno pozitivno iskustvo. To neće biti sad u ovom filmu, ali će biti... Što te je ponukalo da ovako svesrdno pomažeš obrazovanju na hrvatskom jeziku? Ponukalo ne samo obrazovanje na hrvatskom jeziku, budući da sam bio prije 1992. godine župnik u Đurđinu i u Subotici, u Vojvodini, odnosno u Bačkoj. Privikao sam se na taj mentalitet, način života, odnosno zavolio sam Suboticu i Salaše još kao gimnazijalac i kao student i zato sam se odlučio biti svećenik Subotičke biskupije. I evo, zbog ratnih prilika morao sam napustiti župu u Đurđinu, sada sam u Hrvatskoj, pa mislim da mogu sad priuštiti da mogu pomoći ljudima iz Subotice, iz Bačke, mogu im pružiti neki posjet Hrvatskoj, neko malo zadovoljstvo, a to je moj poziv. Početkom rata u Hrvatskoj uvijek je bila deviza dobro je činiti dobro, pa mislim da je to i naš svećenički poziv da je dobro činiti dobro. Hvala lijepa. Molim i drugi put.